Poštovani gledaoci, dobar dan. Danas će u našoj zemlji preovladavati oblačno vrijeme sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, te će biti osjetno svježije. Puhaće slab do umjeren vjetar, zapadni i sjeverozapadni. U istočnim i centralnim područjima u noći na subotu pristiže više padavina, a vrijednosti zraka bit će u drastičnom padu. Temperature će u odnosu na jučer biti između 10 i 13 stepeni niže. Dnevni maksimum iznoseće 26 stepeni u Goraždu, a 5 stepeni hladnije očekuje se u Travniku. U Semberi i Posavini kišni intervali dominiraće veći dio vikenda. U prvom dijelu dana bit će prilično hladno jer će se temperature spustiti do 13. podjoka. Kako dan bude odmicao, iste će svakako biti u porastu, a najviše do 22. podjoka. Početak sedmice očekuje nas toplije vrijeme, ali i dalje niske temperature za ovo doba godine. Na zapadu i sjeverozapadu grmljavinsko nevrijeme izostaće u Cazinu. Pljuskovi će svakako snižavati kako jutarnje, tako i dnevne temperature, a u pojedinim gradovima dnevna temperatura iznosit će 19 stepeni. Zbog ovakvih vremenskih prilika, kod meteoropata se može javiti osjećaj malaksalosti i umora. Da je zahlađenje pristiglo i na jug naše zemlje, pokazuje i činjenica da u mjesecu augustu u ovoj regiji vrijednosti zraka neće prelaziti 30. podjok. Svakako će biti toplije nego u ostalim regijama, a destabilizacija će zahvatiti sve gradove. Dnevna temperatura od 27 stepeni bit će u Mostaru, a stepen hladnije u Neumu. Od iduće sedmice porast atmosferskog pritiska uzrokovat će ljepše vrijeme, ali prihvatljivije temperature zraka. Od danas će u Hrvatskoj dominirati kišovito vrijeme uz prisutnost grmljavine koja će u Zagrebu izostati. U susjednoj Srbiji jača destabilizacija pogodit će većinu gradova, dok će od sutra grmljavinsko nevrijeme izostati. Vrijednosti zraka svakako u drastičnom padu. U gradovima iz okruženja slična vremenska slika. Padavine, grmljavina, jači udari vjetrova bit će prisutni još neko vrijeme. Toliko vremenom. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program OBN televizije.